Što mislite o umjetnoj inteligenciji? Hoće li zamijeniti neka zanimanja i ako da, koja prvo? A očito hoće. Očito hoće, kažu da će nas voziti taksi, da neće biti vozača, pa mislim da će to biti prvo. Mislim da bude. A sada kućnu pomoćnicu, konobara, nešto za strojem i tako. Možda i hoće, ne znam, ali ne bi bilo dobro. A sad ko je prvo, vjerojatno? Ne znam, možda i ovaj vaš, znam. Sigurno će preuzeti poslove, makar sam ja već u godinama, ali ja se služim dosta umjetnom inteligencijom, u medicini svakako. I to samo za nekakve statične stvari, očitavanje nekih nalaza. A je li vaše zanimanje možda ugroženo? Moje zanimanje nije. Ja mislim da na docu neće niko na štandu, da neće biti tako pametan. Što mislite, što će nam zapravo najviše koristiti, u čemu? Pa, naprimjer, možemo pogledati ako smo bolesni mi stariji, pa vidimo otprilike što je i ne moramo ići odmah kod liječnika i tako. Vjerujete? Pa moraš vjerovati. Možete li zamisliti da vas u nekoj uslužnoj djelatnosti dočeka robot, a ne čovjek? Već je u Amsterdamu me je dočekao robot na aerodromu i bilo je neobično. Ja se nje bojim. Zašto? Kad gledate naučno-fantastične filmove prije 30 godina, tehnologija je prešišala ono prije 30 godina, tako i sada. Pametna kuća, pa lijepo zvekneš, ona sve sama radi, a auto se sam parkira, jel tako? Tako bojim se i to.